Polaganjem vijenaca u spomen na sve koji su živote dali za domovinu započelo je obilježavanje Dana državnosti Republike Hrvatske. Tradicionalno Dubrovačko-neretvanska županija organizirala je prijem u palači Sponza, no ovoga puta sukladno mjerama i situaciji za manji broj uzvanika. Danas, evo, nakon 30 godina možemo reći da smo ponosni na postignuća koja je Hrvatska imala u ovih 30 godina, počevši od pobjede u Domovinskom ratu, obrane domovine, oslobađanja okupiranih područja, ulaska u Europsku uniju, ulaska u NATO, svih drugih postignuća na gospodarskom planu i danas smo doista uvažena članica Europske unije i NATO-a. Odlukom aktualne vlade Republike Hrvatske od ove godine Dan državnosti ponovno se obilježava 30. svibnja u spomen na konstituiranje prvog Hrvatskog višestranačkog sabora. Drago nam je da je vraćen prvobitni datum 30. svibnja zbog toga što je taj datum nekako bio prirastao srcu hrvatskih građana. Spontano se i veselo narodski slavilo od samog početka i mislim da je dobro da smo se vratili na taj datum. 30. svibnja je datum koji je uistinu zaživio u hrvatskom narodu. Mislim da je bila potpuno pogreška mijenjatka. Unatoč promjeni tog datuma i dalje je hrvatskom narodu 30. svibnja ostao privržen. Tako da ne treba mijenjati te datume. Vidimo da je to bila pogrešna odluka i danas da bilo koga pitate što je sutra 30. svibnja, ljudi će bez problema reći da je to Dan državnosti. To je oduvijek Dan državnosti otkad je slobodne i neovisne domovine Hrvatske. U sklopu obilježavanja ovog državnog praznika sutra 30. svibnja na sam Dan državnosti bit će služena misa za domovinu u Dubrovačkoj katedrali s početkom u 18 sati.